Ključan je prosinac 2016. godine. Tada je, kaže čelnik Domovinskog pokreta, premijer dao obećanje da će INA-u vratiti u okrilje Hrvatske i da hrvatske građane to neće koštati ništa. Obećanje ludom radovanje. Danas sa ovim svjedočenjem gospodina Kovačevića mi vidimo koliko je priča i politika koju promovira gospodin Andrej Plenković, govorimo dakle o 6 godina vladanja u Republici Hrvatskoj, koliko je pogubna za hrvatske nacionalne interese, za hrvatsko gospodarstvo, ali jednako tako i za životni standard svih naših građana. U Domovinskom pokretu pozdravljaju čin saborskih zastupnika HDZ-a koji su odustali od sprečavanja dolaska Dragana Kovačevića da dođe u Hrvatski sabor i svjedoči. Drago mi je da smo svi bili dovoljno svjesni i jaki prepoznati tu situaciju i dozvoliti ovo današnji dolazak i svjedočenje, ali s druge strane čega moramo biti svjesni jesu pokušaji opstrukcije i odvlačenja fokusa na nekakve druge stvari. Penava se osvrnuo i na izjavu premijera Plenkovića koji je, komentirajući izbore u Bosni i Hercegovini, kazao da je izjava Ivana Penave o izborima u Bosni i Hercegovini i Željku Komšiću nebitna. Nazvavši Domovinski pokret irelevantnom strankom, čiji je čelnik postao gradonačelnik Vukovara, zahvaljujući HDZ-u. Penava oštro odgovara. Vidim da je vrlo često teza o tome kako je HDZ mene doveo negdje na vlast, govorimo o kontekstu grada Vukovara, pa moram ponoviti da sam ja, odnosno Ivan Penava, nositelj liste koja je HDZ dovela u Vukovaru na vlast. Dakle, HDZ nije bio na vlasti dok nije došao Ivan Penava sa svojom ekipom ljudi. Vam nešto nije relevantno, onda to ni ne spominjete. Međutim, kada vas nešto žulja, kada vas nešto sekira, kada imate problem, a nemate argumente, onda napadate na ovakav način. Ja znam da je aktualnoj politici Andreja Plenkovića da su relevantni partneri gospodin Stanimirović Pupovac, HSLS, morao bi uvažiti jedan velik dio svog članstva koje ipak drži da je Domovinski pokret i ja osobno da smo relevantni.